razgovor s povodom. Zadnji put kad smo pričali s gospodinom Samirom Omerovićem, onda smo prikupljali pomoć za obitelj Šimić. To je bio ovako jedna situacija koja je digla cijelu Hrvatsku na noge. Kruna svega je bio jedan humanitarni koncert i ta akcija je završena. Međutim, evo, pomoći treba na sve strane, pa evo, Samira imamo na telefonskoj liniji. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Evo, Samire, odmah ste se uključili u još jedan projekat, zapravo prikuplja se pomoć za jednog dječaka, prikuplja se pomoć zapravo ne samo ove godine, već nekoliko godina s obzirom na njegovo zdravstveno stanje, pa evo recite našim slušateljima zapravo sve detalje. Ovako, radi se o Zrinku Kaurinu, koji je rođen 1995. godine, obolio je u veljači 2014. godine, znači od mrvice na čelu, koju su liječnici u Hrvatskoj dijagnosticirali šarkom LHC do dana. Danas Zrinko je prošao oko krovih dijagnoza, loših operacija i dugog čekanja za liječenje. Sada se liječi u Italiji, otkriven mu je karcinom na mozgu. Za njegovo liječenje potrebno je skupiti 7000 eura. Otac Franjo bio je pripadnik 111. brigade. Pomoć su uključili grad Bakar i okolica i naravno ponovo mi ljudi koji želimo pomoći Zrinku da što prije sakupi novac i ovoga ode na liječenje i sretno se vrati kući. Na koji način novac prikupljate? Žiro račun otvoren? Imamo žiro račun od tate Franje, znači Kaurina, HPB banka, žiro račun 310-209-5410, IBAN HR 682-390-001, 310-209-5410. Samo navesti napomenu za Zrinka. Jel postoji možda na društvenim mrežama ili negdje malo više informacija? Ja, obično ljudi to putem Facebooka reklamiraju da mogu ni slušatelji malo to istražiti, proguglati, vidjeti na koji još način mogu pomoći. Da, postoji ovoga, ima na Facebooku, znači Svi za Zrinka grupa se zove. Kako ste se vi opet uključili u ovu humanitarnu akciju? Evo, vi ste Slavonac, međutim pokrivate područje cijele Lijepe naše, gdje god nešto treba, evo. I vi ste na raspolaganju. Pa vidite, pitajem okolnosti, znači da kad smo počeli sa kupiti novac za i pomoć za obitelj Šimić, tu su ljudi iz Rijeke pokrenuli sve, tu sam se ja uključio i danas je tako isto nastalo. Znači, isto Dalibor Horvat Hoki nazvao i rekao je da Zrinka treba pomoć, objasnio nam sve o čemu se radi. Mi smo poslije, znači, samo koncerta, dva dana poslije koncerta odmah smo se uključili za pomoć za Zrinka, tako da jednostavno onaj ko nije probao i nije osjetio taj užitak, tu sreću ljudi kad vide da su riješili svoje probleme i uz pomoć, ajmo reći, pojedinaca ili grupe ljudi ili ne znam kako bi se rekao, kad se vidi ta sreća ljudi, kad se vidi to sve i koliko su ljudi zahvalni i sve, jednostavno čovjek dobije volju za još većim radom. Evo, još samo za kraj da vas pitam, evo, što se tiče obitelji Šimić, pričali smo nekoliko puta, najavljivali smo akciju, vi ste ovdje prikupljali pomoć što se tiče ovog našeg slavonskog dijela, kasnije ste novčana pomoć prikupljali na jednom koncertu. Kako je sve završilo, jel uspjelo se prikupiti dovoljno novca da se barem sanira ono što je bilo hitno za sanirati? Pa vidite ovako, za obitelj Šimić, znači iz same naše Slavonije, Gradiške, Broda, Požege, to su tri veća grada u kojima sam, znači, maksimalno radio. Ovo je preko 15.000 kuna. To je ono što je bilo po pekarama, a ostatak novaca koje su ljudi uplatili na račune, na račun mislim da je sve zajedno negdje oko 25.000 kuna. Vidite, Šimić je sa 331.000 kuna zatvorila svoj kredit, stavili su u kući, ostali im je krov nad glavom, tu smo im pomogli zatvoriti i te kuće račune i još jedan manji kredit koji je bio, tako da to je sada potpuno... Reći ćemo da je ta akcija znači uspjela. I to je to fantastično uspjela. Mnogo se ljudi odazvali na sami koncert i na samo prikupljene pomoći i novčane i svega, tako da je išlo bez problema sve. 3,5 mjeseca smo odradili sve što vam kažem. Hvala svima, hvala radiju, hvala vama, hvala svim ljudima. Nadam se da ćemo i da Zrinka tako uspjeti napraviti sve što nam treba. Upravo sam htjela reći, nadam se da će ova akcija isto tako uspjeti. Hvala vam lijepa što ste evo ponovno pronašli vremena za naše slušatelje, što ste se uključili ovako veliku hvale vrijednu akciju. Opet smo vas uhvatili na putu. Pa evo, nastavite svoje putovanje sretno i sigurno i čujemo se nekom drugom prilikom. Hvala, može. Lijep pozdrav, do slušanja. Razgovor s povodom.